Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Izmjenama kaznenog zakona uvodi se novo kazneno djelo teškog ubojstva ženske osobe, takozvani femicid. Dio je to novog paketa zakonskih izmjena kojima je cilj suzbiti nasilje nad ženama i osnažiti njihova prava, poručuje sa sjednice vlade resorni ministar Ivan Malenica. 6 dana od tučnjave u Vukovaru priopćenjem na svojoj Facebook stranici oglasili su se vukovarski Bad Blue Boys zbog, kako su naveli, neviđenog političkog, policijskog i medijskog terora, plasiranja raznih neistinitih verzija događaja i scenarija kakvih se ne bi posramila niti sjevernokorejska propaganda mašinerija. U priopćenju su postavili brojna pitanja, ali i poručili, ukoliko se medijski teror nastavi, bit će prisiljeni iskoristiti medijski publicitet usmjeren na njih, odgovoriti na postavljena, ali postaviti nova pitanja. Grad Vukovara danas službeno kreće s provedbom projekta Čista energija za Vukovar. Cilj projekta je izrada projektno-tehničke dokumentacije kao preduvjeta za korištenje geotermalne energije na području grada. Sve je spremno za ovogodišnje 57. Šokačko sjelo koje će se u Županji održati od 2. do 13. veljače, a pod motom Oj Dorati moje zlato suvo. Izmjenama kaznenog zakona uvodi se novo kazneno djelo teškog ubojstva ženske osobe, takozvani femicid. Dio je to novog paketa zakonskih izmjena kojima je cilj suzbiti nasilje nad ženama i osnažiti njihova prava, poručuje sa sjednice vlade resorni ministar Ivan Malenica. Prilikom utvrđivanja kaznenog djela femicida sud će uzimati u obzir da se radi o rodno utemeljenom nasilju, odnosno da je ubojstvo ženske osobe počinjeno prema bliskoj osobi, osobi koju je počinitelj ranije zlostavljao ili prema osobi koja se nalazi u podređenom odnosu. Za to kazneno djelo propisuje se kazna zatvora od minimalno 10 godina do dugotrajnog zatvora. Važna novina je da se uvodi rodno utemeljeno nasilje kao nasilje usmjereno na ženu zbog toga što je žena ili koje nerazmjerno pogađa žene. Povećavaju se i kazne za silovanje na 3 do 8 godina kada je riječ o temeljnom obliku, odnosno na 5 do 12 godina za kvalificirani oblik, te za teško kazneno djelo protiv spolne slobode na 5 do 12 godina. Uz to povećavaju se kazne za kazneno djelo spolne zlouporabe djeteta. Također ukidaju se zastare za sva teška kaznena djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta. Nadalje, u slučaju kršenja mjera opreza, sud će u roku od 24 sata morati donijeti rješenje o zamjeni mjere opreza istražnim zatvorom. Slijedom te odredbe proširuju se razlozi za uhićenje. Važna novina je i da se uvodi pravo žrtve na žalbu protiv rješenja o određivanju, produljenju ili ukidanju mjera opreza. Šest dana od tučnjave u Vukovaru priopćenjem na svojoj Facebook stranici oglasili su se i vukovarski Bad Blue Boysi, poručivši da su nakon gotovo tjedan dana do sada neviđenog političkog, policijskog i medijskog terora, plasiranje raznih neistinitih verzija događaja i scenarija kakvih se ne bi posramila niti sjevernokorejska propagandna mašinerija, prisiljeni oglasiti se na ovaj način. Između ostalog, postavili su pitanja kako i zbog čega je moguće unaprijed javno osuditi nekoga samo na osnovu izrežirane sumnje. Zašto sukob u kojemu su sudjelovale dvije strane postaje prijelomna vijest u kojoj su samo članovi naše grupe jedini akteri prezentirani kao krivci i krvnici koji s noževima bacaju djecu s mostova dok se druge očito manje bitne vijesti stavljaju u drugi plan. Zašto se javnosti ne pokažu video snimke brutalnog napada bande iz grada bezakonja na uzorne učenike koji idu na palačinke? Kako je moguće da prosvjed protiv nasilja organizira osoba koja je prije
je medijske pozornost privlačila dok je tukla palicom po Vukovarskoj Adi. I zar moralne vertikale ne vide problem u tome što dotični istodobno javno u televizijskom prostoru poziva na uzimanje zakona u svoje ruke prema dečkima koji mu po dobi također mogu biti unuci, ili je to u ovom slučaju dopušteno? Zašto roditelji prešućuju određene detalje? Pod čim okriljem vukovarska policija krši ljudska i građanska prava, te kome je to u interesu? Ukoliko se ovaj medijski teror i poziv na linč nastavi, bit ćemo prisiljeni iskoristiti medijski publicitet usmjeren na nas, te javno odgovoriti na ova, ali mnoga druga pitanja, kao i postaviti nova. Poručili su vukovarski Bad Blue Boysi, a ozlijeđenima su poželjeli brz oporavak. A u povodu sutrašnjeg prosvjeda protiv nasilja koji će se održati u središtu Vukovara na službenim stranicama grada, danas se oglasio i gradonačelnik Penava. S poštovanjem prema organizatorima sutrašnjeg prosvjeda protiv nasilja koji će se održati u središtu Vukovara, a koji su pozvali političare da ne dolaze, uvažavajući njihovu želju, nisam imao namjeru ići na prosvjed. Nakon što su taj moj stav jučer prenijeli mediji, primio sam osobni poziv organizatora prosvjeda koji su me pozvali da ipak budem dio ovog mirnog skupa. Prosvjed je od samog početka imao moju podršku, no sutra ću i kao roditelj biti u sve roditelje i građane Vukovara s ciljem slanja jedne i jasne poruke u borbi protiv nasilja. Nasilje nikada nije rješenje i za njega nema opravdanja, poručio je gradonačelnik Penava. Grad Vukovar od danas službeno kreće s provedbom projekta Čista energija za Vukovar. Projekt je ukupne vrijednosti gotovo 260 tisuća eura, od čega je 84% bespovratnih sredstava. Cilj projekta je, kako se moglo čuti, izrada projektno-tehničke dokumentacije kao preduvjeta za korištenje geotermalne energije na području grada, čime bi se proizvodila energija s manjom emisijom ugljika i osigurala povećana sigurnost opskrbe. Iz grada podsjeća, istraživanje su pokazala da se Vukovar nalazi na rubnom dijelu Panonskog bazena koji je bogat toplom vodom, a koja bi se u Vukovaru koristila kao gradsko grijanje i grijanje više stambenih objekata. Sukladno projektnoj dokumentaciji u planu je i druga faza projekta koja se odnosi na izvođenje radova na bušotinama, ispitivanju kapaciteta i temperature vode. Ako je suditi prema optimističnim najavama iz grada, Vukovar bi u budućnosti mogao preći na islandski model grijanja, čija su osnova geotermalni izvori tople vode. Vukovar, prema istraživanjima koja su provedena još 2017. godine, ispod zemlje obiluje toplom vodom, pa bi bila prava šteta ne iskoristiti je. Na temelju prethodnih istraživanja, odnosno procjena iz 2017. godine, došli smo do saznanja da na našem području grada Vukovara imamo potencijala za geotermalne izvore koji bi se u budućnosti mogli koristiti za grijanje u zimskom razdoblju, kako više stambenih zgrada, tako i staklenika u kojima se uzgajaju povrtlarske kulture, koje bi znatno olakšalo, odnosno benefit dodatni za naše sugrađane, pogotovo u naselju gdje su kompleksi više stambenih objekata. A iskorištavanje tople vode u Vukovaru će olakšati i činjenica da već ima razvijenu mrežu toplovoda. Prednost nam je što imamo razvijenu mrežu i to u izrazito dobrom stanju samoga grijanja na području grada, tako da sa minimalnim ulaganjima, sa budućim ajmo reći geotermalnim vodama, ćemo imati pod navodnicima besplatno grijanje na području grada Vukovara. Pa će Vukovarcima i zimski mjesečni troškovi za energente biti manji. I treba priznati kako cijeli plan sliči na islandski model grijanja. To je slično kao na Islandu. Pa trebalo bi biti slično, nadamo se da nećemo imati problema kao Island sa lavom, nego da ćemo imati izrazito puno tople vode, ali slično njima naravno. A moguće je, nađe li se puno bušotina tople vode, kako će se ići i dalje od grijanja zgrada i staklenika? Tamo griju i vanjske ulice po cesti. Da, oni imaju razvijenu mrežu od nas, znači imaju pod cestama na područjima lokalne samouprava toplovode koji griju u zimskim razdobljima ceste. Takav model onda ne znači samo uštedu na energentima, nego i... Tako da nemaju potrebe za zimsku službu.
No, kako bi se Vukovar uopće priključio gradovima koji su vodeći u eksploataciji izvora tople vode na svjetskoj geotermalnoj sceni, u ovoj prvoj fazi projekta do travnja treba ishodovati svu dokumentaciju temeljem koje će se istražiti i odrediti lokacije bušenja. Nakon istražnih radnja i količina, odnosno temperature vode, ćemo znati gdje će biti točna pozicija budućih bušotina i sukladno sa financijskim sredstvima i mogućnošću sufinanciranja ćemo započeti sa bušenjem i sa eksploatacijom tople vode. U gradu se nadaju kako će najbolje lokacije i geotermalni izvori biti smješteni blizu toplana, kako bi ih što brže i lakše spojili na toplovode. Stoga i ne čudi kako je ovo jedan od ključnih projekata grada. Već imamo od ključnih strateških projekta na području grada Vukovara. Kroz projekt i kroz procedure grad Vukovar se obvezao da će u sljedećem razdoblju napraviti i prvu istražnu bušotinu. Kad pričamo o ovom projektu, pričamo o projektu koji će se prožimati kroz sigurno nekoliko godina, odnosno možda i do 10 godina do punog potencijala. Unatoč tako dugom razdoblju, Sušac poručuje kako je bitno krenuti, jer u budućnosti bi moglo građanima donijeti znatne uštede na energiji, ali i povećati stakleničku proizvodnju na području grada. Dodajmo i kako je grad za ovaj projekt osigurao 85% bespovratnih sredstava od Lihtenštajna, Islanda i Norveške. I to kroz financijski mehanizam Europskog gospodarskog prostora, ali iz proračuna Republike Hrvatske u okviru programa Energija i klimatske promjene. Sve spremno za ovogodišnje 57. Šokačko sjelo, koje će se ove godine održati u Županji od 2. do 13. veljače, a pod moto Moj dorati, moje zlato suvo. Izvršni odbor sjela predstavio je bogat program i vizuale ove tradicionalne manifestacije ispred rodne kuće Đuke Galovića, autora stihova ovogodišnjeg mota. Druženje je nastavljeno uz prikaz poklonih običaja, mađarenja, pjesmu i zvuke tambure u ozračju kuće za odmor Šokačka Lady. Slike stare šokadije svake godine Županjci ožive kroz šokačko sjelo, mađarenjem uz vatru, uz šarenilo bogatih nošnji, pjesmu, zvuke tambure i snježne pahulje, tradicionalno su uputili originalnu pozivnicu svima da dođu na najpoznatiju županjsku manifestaciju tradicijske kulture. Manifestacija 57. Šokačko sjelo Županja 2024. bit će posvećena šokačkoj tradiciji uzgoja konja pod motom Oj dorati, moje zlato suvo. Povod je upis tradicije uzgoja lipicanaca na UNESCO-ov reprezentativan popis nematerijalne kulturne baštine čovječanstva krajem 2022. godine, ali i 30. obljetnica osnutka konjogojske udruge Stari graničar u Županji. Slavonac je oduvek volio svoga konja i smatrao ga prijateljem. Bilo da je služio na obradu njive, da li je u kirijanju ili kada je nekad u povijesti jašio njega kao graničar na Savi. Josip Lovretić i mnogi etnolozi govore da Šokci najviše od svih životinja vole konja. Oj dorati, moje zlato suvo, stihovi su pučkog pjesnika Đuke Galovića, rođenog u Županji, koji je značajan dio svojih stihova posvetio konjima i njihovoj ulozi u narodnoj kulturi. Ove godine obilježava se 100. obljetnica njegova rođenja. Njemu u čast izvršni odbor ovogodišnjeg sjela predstavio je bogat program i vizuale ove tradicionalne manifestacije upravo ispred njegove rodne kuće. To je naša obiteljska kuća koju sam naslijedio svoje bake, a ona inače bila sestrična Đuke Galovića, dakle moj pradida i Đukin otac su bili braća. Oni su svi skupa živjeli, njih je bilo 6 braća i 2 sestre. Bila je jedna od najvećih šokačkih zadruga u Županji. Čeka Đuka je iz naše kraja Šantave, mi smo komšije tamo, onda sam ja kao mali uvijek za njim trko i slušao tako, a on je meni divanio. Vidim ko slušaj ovo, međutim i djeca ko djeca. Ajde, tako da mi je ostao u jako dobrom sjećanju.
Status konja u tradicijskoj kulturi naglašen je i u programima Šokačkog sjela kroz pokladno jahanje i u okviru pokladne povorke u kojoj sudjeluju jahači i svečano opremljene konjske zaprege. U Županji od 2017. godine djeluje i muška pjevačka skupina Prva pjevačka konjica Sinđir. Ova manifestacija pjevačka, znači nek se pjeva, nek se čuje, održava se u subotu 3. veljače. Sudjelovat će 12 skupina, što muških, što ženski. Znači cilj je a cappella pjevanje. I kroz pjevanje se čuvala tradicija. Više od pola stoljeća Županjsko sjelo prikazuje i čuva svu raskoš kulturne baštine županjskog kraja i ljepotu izvornog slavonskog ruha, koje će na najljepši mogući način biti prezentirano i na ovogodišnjem šokačkom cvitu, kruni županjske manifestacije. Ove godine smo ograničili, jer je prevelik interes za natjecanje cura iz svih krajeva, odnosno cijele Hrvatske, čak i izvan nje. Tako da ove godine je ograničeno na 12 cura i prijave su već u tijeku, odnosno do pola popunjene. Svi oni bit će uključeni u program svečanog otvorenja 57. županjskog sjela. Tu su i folklorne večeri, puno gostiju iz inozemstva, večeri pučkih pisaca, pokladno jahanje, pokladno povorka, uglavnom sve nekakve manifestacije koje su vezane za kulturu ovog kraja. A tu je i zabavni dio programa. Ove godine dolaze na Zlatni Dukati, odnosno NHT, Gentlemani, Dalmatino, Prljavo kazalište i puno tambura, Berde Ben, puno tamburaša iz ovog kraja koji će sigurno zabaviti ljude koji dođu ovdje. Za 57. Šokačko sjelo sve je spremno, potvrdio je i prvi čovjek turističke zajednice grada Županje. Ove godine dosta rano, jel tako, otvorenje će biti 2. veljače. Danas smo se evo ovdje okupili s vama medijima kako bi predstavili ne samo evo Slavoniju nego cijeli Hrvatskoj program koji će se ove godine održati. Blagdanski dani su iza nas, u tijeku je demontaža klizališta, a lokacija ispred gradske knjižnice u Vinkovcima vraća svoj uobičajeni vizualni identitet. U lijepom sjećanju građanima Vinkovaca ostat će ovogodišnji adventski program, ali i činjenica da je Vinkovački advent drugi najljepši u Hrvatskoj u kategoriji srednjih gradova. U izbor za najljepši advent, kojeg je u blagdansko vrijeme organizirao portal Gradonačelnik.hr pod pokroviteljstvom Ministarstva turizma i sporta, uključilo se 48 gradova i 16 općina. Odluku su svojim glasovanjem, odnosno lajkovima, donijeli posjetitelji stranice, a Vinkovci su se po treći put na ovom izboru našli u samom vrhu, što je svakako, ističu iz gradske uprave, izvrsna promocija grada na Bosutu. U izboru za najljepši advent, kojega je u blagdansko vrijeme organizirao portal gradonačelnik.hr pod pokroviteljstvom Ministarstva turizma i sporta, uključilo se 48 gradova i 16 općina. Slike njihovih advenata objavili su na Facebook stranici, nakon čega su posjetitelji imali priliku svojim lajkom dati glas svom favoritu. Vinkovci su se po treći put na ovom izboru našli u samom vrhu, ponijevši titulu drugog najljepšeg adventa u kategoriji srednjih gradova, što je svakako, ističu iz gradske uprave, izvrsna promocija grada na Bosutu. Putem ovih slika koje se dijele po portalima reklamiramo našu manifestaciju, pa i sam grad, pa i samu regiju Slavoniju, i mislim da na taj način pozivamo ne samo domaće goste nego i strane da dođu da uživaju u adventu u Vinkovcima. Advent u Vinkovcima svoju je drugu poziciju osigurao sa osvojenih 2143 lajka, prikupio je 129 komentara podrške i 131 dijeljenje, te zahvaljujući tome kroz ovaj izbor dosegnuo do 73304 Facebook korisnika. Ovo nije stručni izbor ili ocjena koji je advent najljepši, već kao i uvijek kada su u pitanju Vox Populi izbori, ovisi o emocijama i privrženosti ljudi prema svome gradu ili općini. U svakom slučaju to je jako dobro drugo mjesto s obzirom na broj onih koji su sudjelovali, na broj gradova koji su uopće bili u tom natjecanju i na broj lajkova. Tako da
zaista možemo biti zadovoljni. Božićni sajam, radionice za djecu, koncertni program te klizalište s najvećim brojem posjetitelja do sada bili su samo dio ponude ovogodišnjeg adventa. Vinkovačku ledenu bajku činio je uistinu bogat program i među najposjećenijim je adventima u Slavoniji. Rezultat je to spoja duhovnih i zabavnih sadržaja, ističu organizatori. Klizalište je to što je pun pogodak, ali evo ove godine sigurno je ukrao pažnju osim Djeda Mraza i Vinko kao maskota, kao netko ko je bio stvarno onako duša ovog adventa. Imali smo ove godine jako puno sadržaja koji su bili namijenjeni zaista svim uzrastima i vidimo da je to manifestacija koja ima potencijal i koja se jeste kroz ovih posljednjih pa evo 10 godina u našem gradu izgradila kao jedna prepoznatljiva manifestacija. Staru lokaciju adventa pokraj Bosuta pa samim time i mnogima omiljenog klizališta zamijenio je prostor ispred novo izgrađene knjižnice. Osluškivajući građane i napravili tu promjenu lokacije i evo još uvijek je u tijeku demontaža, advent je tek završio, ali po nekakvim pokazateljima, po recimo broju djece koja su posjetila klizalište, već sad vidimo da je 40-50% porastao broj ljudi koji su bili na klizalištu, što je nama evo, i odgovor na pitanje je to da je bolja ova lokacija. Prijavljene fotografije i sam advent pokazuju trud, ulaganja, kreativnost i ljubav kojima lokalna zajednica u vrijeme adventa želi svojim građanima i gostima uljepšati blagdanske dane i osigurati što ljepše i svečanije ozračje. Tu je naravno i gospodarski aspekt cijele priče, jer adventi su posljednjih godina postali i sve značajniji turistički proizvod i prilika za promociju obrtnika i najrazličitijih domaćih proizvoda, a kao takvi su magnet za goste. Zadovoljni su i gospodarstvenici jer je velik broj ljudi bio u Vinkovcima tih dana, tako da možemo zaključiti ovu godinu da je dobro prošla. Vrijeme nas je poslužilo, bile su visoke temperature, tako da su ljudi izlazili van, uživali u adventu. Advent u Vinkovcima uspio je po svemu sudeći i ove godine dočarati onaj poseban osjećaj stare Slavonije, tople i tradicionalne, dobroćudne u svojoj ljepoti koja s prvim dahom zime budi božićni duh djetinjstva kakvog pamtimo. Kao takav posebna je priča u srcima svih koji su ga barem jednom posjetili. Nakon što je i grad na Bosutu zabijelio u noći s nedjelje na ponedjeljak, danas je pala i nova tura snijega. Ništa neuobičajeno za ovo doba godine, iako su građani kako u ostatku Hrvatske, tako i na njezinom istoku već nekako navikli na blage zime. A kad su nakon snijega ovaj tjedan došli oni pravi minusi, stigla je i poledica, ali i prijašnjih godina već viđene slike na ulicama Vinkovaca. Dio građana savjesno je očistio ispred svojih kuća i ulaza, a dio nije, pa je proći sigurno po poledici ispred njihovih stambenih objekata, posebice za starije građane, prava lutrija. U gradskim ulicama Vinkovaca zima je pokazala svoje pravo lice, ostavljajući iza sebe bijelu idilu, ali i izazove koje nose snijeg i led. Dok su mnogi građani pokazali odgovornost, čišćeći pločnike ispred svojih domova, na kolnicima i dalje ostaju zaleđene površine, predstavljajući opasnost za sve koji se kreću gradom. Čistili ljudi ispred zgrada kuća? Pa da, koliko sam ja primijetila, da, čiste. Pa neko čiste, neko ne. Pa oni koji imaju vremena i volje, ti su očistili, ovi koji nemaju, očito nisu. A mi čistimo. Sve očišćeno, uredno i nema šta. Ste po gradu primijetili da je sve očišćeno ili? A, ima svaka. Raznoliko. Prva pahulja kad je pala već, sam ja to očistio. Prošarani ledom, pločnici postaju klizavi labirinti, a kolnici izazov za sve sudionike u prometu. Složni su građani. Bojite li se vi osobno da se ne pokliznete? Da. Nisam jednom pala, jedno dva, tri puta dok dođem do autobusne. Unatoč naporima savjesnih građana, mnogi su i dalje nesavjesni kada je u pitanju čišćenje snijega i leda. Pločnici postaju klizavi, a kolnici opasni za vozače i pješake. Strah od ozljeda i padova postao je stvarno za mnoge stanovnike grada, posebice starije osobe i roditelje s malom djecom. Opasno je. Kad sam išao ovu jednu ulicu, niko ispred kuće nije očistio. To je kod staklo. Stvarno treba dobro paziti.
Neki građani izražavaju svoje nezadovoljstvo nedostatkom suradnje u zajednici kada je u pitanju čišćenje snijega. Ima, sad glavno kod mene, ima dosta bolesnih starih naroda, pa to i ne mogu. Ali ja bi gledala da ovi koji mogu da protiste ovima koji ne mogu. Jer ima dosta starijeg naroda i bolesnoga, pa ne mogu izaći iz kuća kamo da bi potislo. Jako puno ima starih ljudi i teško je da oni mogu to čistiti, a ovi mladi se ne prihvaćaju, neće oni to nikako. S obzirom na rastuću zabrinutost i nezadovoljstvo građana, isti apeliraju na komunalne redare koji bi trebali najprije upozoravati, a zatim i kažnjavati građane koji ne čiste snijeg i led ispred svojih kuća i zgrada. Kažu, financijske sankcije potaknule bi veći broj ljudi na savjesno ponašanje u zimskim uvjetima. Koliko biste kaznu, evo ga, na primjer, dali onima koji ne čiste snijeg? Je li bi to bila novčana kazna ili kako? Vjerojatno novčano. Možda ne bi kaznu, ali mislim da bi trebali ljudi više obraćati pozornost na to da je ipak trebalo to sati malo ozbiljnije. Jel bi možda kaznio one koje ne čiste ispred svoje kuće? Ne. Ne, pa zato što ima ljudi koji ne mogu jednostavno. Bolesni su ili nisu kod kuće. Pa bi ti pomogao možda susjedi koja ne može se baš kretati očistiti? Pa pomažem. Da, kad mogu. Kad nisam na biciklu. Bilo kako bilo, borba protiv snijega i leda može postati uspješnija u suradnju svih građana i odgovorno ponašanje prema vlastitom, ali i tuđem okolišu. I bilo je ovo sve u dnevniku. Prije odjave podsjećamo na vijesti dana. Izmjenama kaznenog zakona uvodi se novo kazneno djelo teškog ubojstva ženske osobe, takozvani femicid. Dio je to novog paketa zakonskih izmjena kojima je cilj suzbiti nasilje nad ženama i osnažiti njihova prava, poručuje sa sjednice vlade resorni ministar Ivan Malenica. 6 dana od tučnjave u Vukovaru priopćenjem na svojoj Facebook stranici oglasili su se vukovarski Bad Blue Boys zbog, kako su naveli, neviđenog političkog, policijskog i medijskog terora, plasiranja raznih neistinitih verzija događaja i scenarija kakvih se ne bi posramila niti sjevernokorejska propaganda mašinerija. U priopćenju su postavili brojna pitanja, ali i poručili, ukoliko se medijski teror nastavi, bit će prisiljeni iskoristiti medijski publicitet usmjeren na njih, odgovoriti na postavljena, ali postaviti nova pitanja. Grad Vukovara danas službeno kreće s provedbom projekta Čista energija za Vukovar. Cilj projekta je izrada projektno-tehničke dokumentacije kao preduvjeta za korištenje geotermalne energije na području grada. Sve je spremno za ovogodišnje 57. Šokačko sjelo koje će se u Županji održati od 2. do 13. veljače, a pod motom Oj Dorati moje zlato suvo. Poštovani gledatelji, dnevnik je gotov. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.